Evo zašto mi je Australija odbila turističku vizu prvi put. Kad pomisliš da može sve proći kako treba, ali ti si Andrej i naravno da nešto mora zezati. Ljudi moji, ući u Australiju i turistički nije baš tako jednostavno. Razlog zašto su odbili vizu prvi put je zbog financijskih razloga i zbog straha australske vlade da ću ja tamo ilegalno doći raditi. I što sam onda ja napravio? Prvo sam paničario, upao u dramu jer sam platio kartu 1000 eura i sad ne mogu ući u državu. Šta da radim? Onda sam se javio jednoj poznanici koja se preselila u Australiju i rekla da se ne brinem zato što nisam ja jedini kojeg su odbili za vizu, već je dosta takvih ljudi i ovo je ono što sam ja napravio, pa eto, spremite ovaj video ako se nađete u sličnoj situaciji ili poželite jednog dana otići u Australiju. Za dobiti vizu potrebno je da ste zaposlena osoba i onda bi bilo super da nabavite potvrdu od poslodavca na engleskom kako ste tamo zaposleni, kako imate pravo na godišnji u tome i tom periodu, za koju plaću radite i naravno ostaviti broj kontakta menadžera, jer vjerovali ili ne, oni čak i zovu i provjeravaju radite li vi tamo. U mom slučaju to nije bilo tako, ali neki zovu. Onda napišite svoje vlastito pismo gdje dolazite, zašto dolazite, što ćete raditi, predložite neki plan puta, što ćete vidjeti i slično. Ako idete posjetiti rođake, rodbinu ili nekoga, nek ta osoba napiše pismo da vi dolazite, da ste vi super osoba kojoj se može vjerovati, da će biti smještena kod vas. Ili ako ćete bukirati neki smještaj, naravno potvrdu o bukiranom smještaju, naravno povratne aviokarte. Pronađite sve što možete. Tipa ja sam morao ići na svadbu nakon puta, pa sam čak i pozivnicu za svadbu stavio kao prilog. I onda sam čekao 10 dana i odobrili su mi vizu. Tih 10 dana je bilo zaista vrlo stresno u mom životu jer nisam znao na čemu sam. Bližio se put, a ja ne znam hoću li ići ili ne. Ali bio sam već spremio i plan B, ako mi i dalje odbiju vizu, onda ću otići u Kuala Lumpur i napraviti turu tim dijelom svijeta da karta ne propadne.